Momčad iz Ploča jedan je od ovogodišnjih favorita za naslov prvaka. Nakon uvodna 4 kola imaju jedini sve pobjede uz gol razliku 28-4. U četvrtom kolu nadigrali su Zmaj 7-1. Jako čvrsta i zahtjevna utakmica. Znali smo da je protivnik jak u obrani i na lopti. Pripremali smo se s trenerom Malićem za ovu utakmicu i mislim da smo zasluženo osvojili 3 boda. Bilo je teško u početku, međutim mislim da je fizička izdržljivost i pripremljenost naših igrača presudila. Iz momčadi Zmaja samo su na kraju mogli stisnuti ruku protivniku i čestitati na zasluženoj pobjedi. Gost je bio bolji, nama je falilo par ključnih igrača, ali opet nadigrali su nas i s njihovim manjkom igrača. U ovom kolu Riva je nadigrala Jadran 6-1, a tko je još bio uspješan, detalje možete pročitati na službenoj stranici Županijske futsal lige.